Zdravo svima! Ovo je provjeren recept za savršenu pitu sa sirom bez puno muke. Prvo ću napraviti fil. Pomiješat ću 500 g svježeg sira, 2 jajeta, posoliti i dodati 2 kašike kiselog vrhnja. Pomiješat ću 80 ml ulja i 80 ml vode. Time ću premazivati listove. Stavit ću prvi list i premazati ga. Ukupno je potrebno 500 g gotovih kora. Zatim idu još 3 lista. Sada ću staviti fil. Ponovo ću redati 4 lista pa staviti fil. Sada ću staviti fil. Ćoškove koje vire van tepsije postepeno savijte prema sredini. Obavezno ih premažite mješavinom vode i ulja. Ponovo ću redati 4 lista pa staviti fil. A vi, dok pratite ovaj recept, napišite u komentaru odakle me gledate. Koji grad, selo ili država. Voljela bih da znam. Za kraj stavljam još 4 lista pa onda ide na pečenje.
Pecite u prethodno zagrijanoj pećnici 40 minuta na 200 stepeni.